U današnjem videu ću vam otkriti 3 najčešća pitanja koja dobivam u posljednje vrijeme. Navedena pitanja su upućena ili ispod javnih videa, od članova kanala ili newsletter pretplatnika, pa ako ste bar malo znatiželjni, ostanite sa mnom do kraja. Da li stojim još uvijek pri odluci da izlazim iz stakinga najkasnije idući mjesec? U videu 3. mjeseca ove godine sam obrazložio razloge i da ću najkasnije u 9. mjesecu ove godine izaći iz stakinga projekata koje imam u portfoliju. Razloge sam naveo u videu koji možete pogledati i ovdje. Moja odluka se nije promijenila i bez obzira na situaciju na tržištu i samo potencijalno trajanje bull marketa. Jedina iznimka mogu biti kriptovalute kojima treba manje od 3 dana da budu dostupne od unstakinga. Da li kupujem kriptovalute i koje? Drugo pitanje koje često dobivam jest da li kupujem kriptovalute i koje dok su cijene ovako niske. Dakle, više ne kupujem i sad ću vam reći zašto. Postoje trenuci kada treba znati reći stop. Kada treba znati reći dosta, znati procijeniti da li ste previše izloženi. Ako ste previše izloženi, ovo volatilno tržište može itekako utjecati na vašu psihu, na vaše zdravlje, vaš život općenito. Također, pričali smo nedavno u videu o pohlepi u kriptovalutama. Video možete pogledati i ovdje, a treba znati reći dosta. I ako ovaj bull bude imalo nalik na prijašnje, dakle ne isti, samo sličan, meni ovo što sam uložio je sasvim dovoljno da ispunim svoje ciljeve. Da li sam prodao koje kriptovalute iz portfolija je treće pitanje koje najčešće dobivam. Kao što sam naveo u videu gdje sam vam otkrio koliko kriptovaluta iz mog portfolija i u kojem postotku ovisi o uspjehu kripto sektora umjetne inteligencije, ima situacija gdje sam izvadio ulog, ali u principu nisam prodavao. Iz prethodna 2 bula sam naučio da gdje god sam komplicirao, ništa se nije više isplatilo. Odnosno, ona jednostavna solucija je ispala najbolja. Sve kriptovalute kada budem prodavao objavit ću na kanalu i sa razlozima zašto prodajem, bez stvaranja bilo kakvog fuda, panike ili nešto slično. Objaviti ću po principu da one koje sam pokrio javno na kanalu ću i objaviti javno, a one koje nisam bit će dostupne isključivo članovima kanala. Za one koji žele podržati kanal članstvom i otključati kompletan sadržaj, više o članstvu mogu saznati putem linka u opisu videa ili istaknutom komentaru. Kao što vidite, stvari su prilično individualne i mislim da svatko treba procijeniti što je za njega najbolje i naći neki balans. Toliko od mene za danas, a ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Želim vam lijep i ugodan vikend, hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!